nalazio u arhivi nekoliko stotina fotografija vezanih za situaciju u samom gradu Rijeci 1991. godine, u razdoblju od 7. pa do 11. 12. mjeseca i odlaska vojske JNA iz Rijeke. To su sve crno-bijeli materijali, a snimili su ih kolege fotoreporteri Novog lista i Večernjeg lista. Pero Lovrović, Silvano Ježina, Srđan Vlančić, Robert Kalčić, Ivan Fabijan i drugi. Radi se o jednom povijesno vrijednom materijalu koji je njima možda bio svakodnevni posao, ali sada kad se to promatra 20 godina unazad, vidi se zapravo cijela dramatika te situacije koja na sreću je završila dogovorom, odnosno nije došlo do ratnih razaranja, u čemu su se pregovorači s jedne i druge strane naročito trudili. Istodobno, na ovoj izložbi ograničili smo se na situaciju u gradu Rijeci, a ne na situaciju na bojištu gdje su odlazili naši ljudi, dobrovoljci i branitelji, ali to ćemo pokazati nekom drugom prilikom. Ovo je materijal koji je u stvari koji se dogodio nakon izlaska knjige o Domovinskom ratu u Rijeci 2008. godine, zato su mnoge fotografije na ovoj izložbi se prikazuju prvi put. Prvi put se mogu vidjeti. Pa neće samo da kažem da sam bilja ostaje iznenađen kad sam u vrijeme vreći, to je malo kolega će pokupio na sad, tako se filmovi ne drže, da sam našao kompletan opus Domovinskog rata vezano za Rijeku. Gdje sam bio sa kolegama, šta sam radio, tako dalje, i pošto je to materija do sad neviđena, nadam sam gospodina Udovića i tomu predložio što je on prihvatio. I to bi bilo sve sa moje strane, a vi dajte svoj sud sve, tako pa. Prilika je ovo, dakle, da se podsjetimo i svih tih dana, prije svega iz razloga što, kao što i sami vidimo, vrijeme brzo prolazi i gotovo je teško zapovjerovati da je već 20 godina, da je već 20 godina prošlo. S druge strane, stasale su u tih 20 godina nove generacije mladih ljudi koje premalo znaju o onome što se dešavalo u tim danima Domovinskog rata, a naravno da je to i prilika i možda najvažnije u svim ovim događanjima, da se još jedanputa zahvalimo svima onima koji su u tome osobno sudjelovali, bilo na bojišnicama širom Hrvatske, bilo obavljajući različite logističke ili humanitarne poslove ovdje na području grada Rijeke, a pogotovo onima koji su u tom razdoblju dali svoje živote za stvaranje Republike Hrvatske. Upravo zbog toga je vrijedno da postoji ovakav dokumentaristički materijal koji eto postoji zahvaljujući onima koji su i tada obavljali svoj posao, ali vrlo često i znatno iznad onoga što bi se očekivalo u redovnom poslu, jednako tako iako su nosili fotoaparat ili kameru, jednako tako vrlo često nosili i glavu u torbi. Kao što većina nas zna, a evo čuli smo i sada, Rijeka srećom nije bila izložena direktnim ratnim razaranjima, iako je naravno i u Rijeci bila ratna atmosfera, sjećamo se i blokade Riječke luke i blokade prilaza Rijeci i bombardiranja Kukuljanova, no brojni Riječani su jednako tako sa puškom u ruci branili i Rijeku i Hrvatsku na brojnim linijama obrane, dakle od Like, Slavonije, Dalmacije i svugdje ondje gdje je to bilo
je to bilo potrebno. Ovo je, kao što sam rekao, početak, organizirat ćemo jednu izložbu ratne tehnike u suradnji sa Ministarstvom obrane i Vojnim muzejom, u kojem ćemo se imati prilike podsjetiti i vidjeti, a neki i po prvi puta vidjeti dio ratne tehnike koji je tih dana proizveden upravo u Rijeci i koji se koristio na brojnim bojištima širom Hrvatske. Kao što sam rekao, potrebno je o tome govoriti, potrebno je to pokazati, vrijeme brzo prolazi, ponešto već počinjemo i mi zaboravljati, a mlađe generacije tek trebaju puno toga naučiti o tim danima u kojima se branila i stvarala Republika.